U organizaciji Gradske udruge umirovljenika Ivanić grada i Kloštar Ivanića održan je prikaz kićenja bora na tradicionalan način. Prikaz je doista bio kao u prijašnja vremena kada je pored bora bilo sjeno, kada je sve zračilo posebnom toplinom i nježnošću i kada su momci djevojkama darivali najljepše rumene jabuke kao znak ljubavi. Gradska udruga umirovljenika Ivanić grad je uspjela sa svojim članovima upriličiti kako se prije 50 godina odvijalo kićenje bora na tradicionalni način. Ovog dana smo željeli pokazati da se ovo što zapravo najvrijednije, a to je u našoj udruzi, se njeguju starinski običaji, pa zato smo se obukli ove naše nošnje koje su od naših baka ili čak od prabaka. Što reći više nego zahvaljujući vrijednim bakama, prabakama još uvijek njegujemo i poštivamo naše običaje koje nama je svima na diku. Ovo naše područje je specifično po tome što posjedujem dvije narodne nošnje, jer naš grad Ivanić grad i Kloštar dijeli se na dva dijela, a to je jedan dio posavski, a drugi moslavački, što znači da imamo i posavske i moslavačke nošnje s kojima se stvarno dičimo. Na prikazu tradicionalnog kićenja bora posebnu pozornost je izazvao rumeni kruh u obliku srca s križom u sredini, što predstavlja bogatu žetvu i sreću u obitelji. Prikazano je zaista mnogo običaja koji se nažalost mogu rijetko gdje vidjeti. S običajima prije nekoliko desetljeća upoznaje vas gospodin Đuro Bugarin. Kad smo krenuli polnočki, to normalno prije se malo išlo, tako ne bili osvetljene. Muški su obavezno imali jabuka u žepu i tako, da su curam i bile kome koga su voljeli prijateljicom božićnice davali, božićnice, te jabuke. I onda poslije su mladi kaj su rekli dečki iz Karabita, skanti vani, pucali i što na kaj. A pri same polnočke, kad smo krenuli polnočku, nekad ne su velečasni na sredi crkve, me su služili nek pred jantarom. I onda kad je cure su bile prvom redu, tam gdje su sad velečasni, a obrtniki i majstori su s desne strane stajali. I oni su imali dugačke sveće upalene u rukama i kad je velečasni došli pred jantar, oni su svaki dva koraka napravili i se poklonili kod jantara. I oni su se nazvali kao cejaši, ja ne znam sad čija to reč bila, kako su se oni zvali. I poslije kad se polnočka to odslužila i normalno išli su van, opet su delili božićnice, ovi skanti pucali, pevali, neki su imali te stareši mužare doma za polnoći, znate to kako pucali, kako topi i to je bilo, došli su doma u večera, bila lanatina i kaj već koje purica šta kaj ime. Gospodin Đuro ističe kako se na sam Božić nije nikuda išlo u posjete, jedino u crkvu na misu, te je Božić bio namijenjen za druženje obitelji. Dan poslije Božića na Štefanje se išlo u posjete. Većinom mlađe osobe su išle kao za poluška. Gazdarica svaka kada došla, na primjer, isključivo muški, ona osipala ga žitom, čuču, picu, da budu kvočke milneše sedile, da ne budu jaje slomile. I to, naravno, susjedi su si Štefajna slavili i to. Ivanuša bilo Ivajna zapravo posjećivajna druženje i čestitanja Božića i za Novu godinu i to prošlo. Ali poslije na drobne dan zadnji, onda je išla slama van, od curice i dečki, ti mladi, oni su prije neke sunce išli van, morali slama košare i vočke su delili redom. I morali su jukati, to se jukalo ko sove okolo čule se. Nakon polnočke slijedio je dogovor između muškog dijela nekada nazivanih šibara iz razloga jer su imali šibe s kojima su išli selom i dječicu na prikladan način, možemo reći, pozdravljali da bi djeca bila zdravija. Nakon tog dijela uslijedio je dogovor gdje će se održati kućne proslave.
Na prikazu tradicionalnog kićenja Bora nastupao je folklorni ansambl Insule Ivanić pjevajući tradicionalne božićne pjesme. Sam pogled na prekrasno ukrašen stol, curicu koja se igra u slami, ručno izrađen nakit za Bor, doista izmamljuje osmih i vraća nas u vrijeme kada su nam bake darivale jabuke, nosile sjeno ispod stola, kitile Bor bombonima i pravile najbolje kolače koje smo ikada probali, a njihov okus nas i danas vraća u djetinjstvo kada su nas na Božić darivale i grlile nježne ruke baki i djedova.